Krugoval. Više od glazbe. Dobro ti večer, ozdrene, pa evo predstaviti nam drugu stopu i cijelu ekipu i mogu nam reći od kud dolazite, što svirate. Evo, dobro večer svima. Ovako drugu stopu dolazi, a on cura iz Garešnice, iz Plošnice, iz Ivanjske, ajmo redom. Jednostavno to tako bude.
Ankice, Mariju i Andrijanu. A ja bih zamolila naše djevojke, znači Mirnu, Sandru, Nines i Jasno da dođu ovdje do nas. Ajmo sure. I slobodno im možete zapljeskati. Za sve četiri. Hvala lijepo. Evo nam i Nines, još nam hvala Jasna. Cure su nam ovdje, cure, jeste dobro? Jeste. Jeste. Kako su rezultati, što očekujete? Na mlađima svi da se. Dobro. E pa ajmo mi ovako. Znači, glasovanje je potpuno transparentno. Tako smo napravili da šaljete SMS-ove. Sad ćemo čuti i tko ima najviše glasova. Pa predlažem, kako to uvijek biva, da krenemo od četvrtog mjesta. Pošto vas ima četiri. Pa evo, Marija, izvoli, reci nam stanje. Evo, za početak ja bih da pružite našim finalisticama jednu podršku, jedan toliko pljesak. Na četvrtom mjestu je Mirna sa 19 vaših glasova. Dakle, Mirna, čestitamo ti, odi bliže, nemoj se sram. Evo ovako, mi za tebe imamo jednu buketicu cvijeća, imamo zakonnicu i glazbene želje, pa kad se budeš udavala ili nekom čestitala rođak, dođi kod nas. Eto, nije ništa veliko, ostani tu pa ćemo se malo i slikati kasnije. Ajmo mi dalje da čujemo treće mjesto. Na trećem mjestu je naša Sandra sa 48 vaših glasova. Isto tako i za Sandricu zahvalnica, želje i jedan buketić. Drugo mjesto. Drugo mjesto je Nibes sa 49 vaših glasova. Čestitam i tebi. Koliko dugo? Negdje oko 7 godina. Znači imaš
kaže iza sebe, pa evo, ajmo mi ona čuti kako to zvuči ovako.